Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli natrag u nadležno ministarstvo. Kao i svakog četvrtka i večeras smo s vama uživo sat vremena intervjua. Večeras je s nama ministrica obrane, gospođa Marina Pendeš. Gospođo Pendeš, dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima televizije Kiceljak. Evo nekako nas je ovi zadnjih, u stvari prošli tjedan i ovaj, nam je nekako aktualne teme, nažalost terorizam, iako smo imali namjeru da prioritet bude godišnjica oružanih snaga. Pa hajmo početi sa ovim najaktualnijim. Prošli tjedan u petak, ako se ne varam, bio je svojevrsni incident ili napad na generala gospodina Antu Jelača u tunelu Solakovac kod Mostara. Je li se saznalo što je bilo to? Nemamo povratnu informaciju od nadležnih institucija koje provode istragu, ali sam ja uvjerena, nemamo konačnu. Znači, znaju se određene informacije, ministar, odnosno zamjenik ministra sigurnosti, gospodin Krešić je u parlamentu prezentirao informaciju, između ostalog ne samo informaciju o napadu na generala Jelača, nego generalnu informaciju o ubistvu dva pripadnika oružanih snaga, ali ja očekujem uskoro da će se tužiteljstvo, nadležno tužiteljstvo i institucije koje rade istragu pokrenuti odgovornost i utvrditi odgovornost onih koji su počinili zločin i eventualno kad govorimo o ubistvu dva naša pripadnika oružanih snaga. A što se tiče napada na generala Jelača, smatram da taj napad, iako možda neki kažu nema karakter terorističkog napada, nego izazivanje opće opasnosti, je ipak nešto što je neprimjereno, što se treba sankcionirati, jer u bilo kojoj državi u okruženju, ne samo u okruženju, da je se izvršio bilo kakav incident ili pokušaj, kao što je u ovom slučaju, tako je, slične vrste, na načelnika zajedničkog stožera, onda biste vidjeli kakva bi bila protureakcija svih nadležnih institucija u tim državama. Mislim da možda nismo dovoljno promptno djelovali. Ne mislim na oružane snage, nego ne mislim na institucije sigurnosti Bosne i Hercegovine. Nekako su prve reakcije bile minimalizirajuće. Incident, petarda, ništa, bilo je svega u medijima. Dobro, u vremenu kako je ovo kad smo suočeni sa određenim terorističkim aktivnostima, mislim da treba pravovremeno djelovati u cilju sprječavanja bilo kakvog incidenta koji bi imao bilo kakav karakter, odnosno spriječiti u korijenu takve aktivnosti. A i adekvatno sankcionirati one koji se pokušavaju igrati pod navodne znake sa sigurnošću bilo koga. Jer i da nije bio general Jelač u pitanju, da je bio kakav drugi, odnosno bilo tko drugi, bilo koji građanin Bosne i Hercegovine, moglo je se nešto desiti. Zbog čega? Zbog toga što se radi o tunelu, zbog toga što je bila dimna zavjesa, zbog toga da nije bio vozač toliko profesionalan, vi možete uvijek završiti u zidu tunela. Da. Vi ste razgovarali sa gospodinom Jelačom. Čuli smo se mi, iako on mene nije htio uznemiravati, jer sam ja bila na ovoj konferenciji vezano za obljetnicu Daytona u Daytonu, ali nakon određenih poziva onda me obavijestio porukom da znamo čemu se radi ukoliko bi me novinar nazvali. To je nekako sve bilo u par dana u toj atmosferi onih strašnih događaja Izrailovca. Zbog toga treba biti, da kažem, hladne glave, adekvatno se pripremiti, odgovoriti, ali isto tako treba nazvati pravim imenom određene aktivnosti, ne treba stavljati glavu po tepih, odnosno sakrivati neke informacije. U Rajlovcu je nesumnjivo bio teroristički napad. Iako se i u tom slučaju se u početku pokušalo, je li? Kako nisam bila ovdje, ne mogu sad uopće to komentirati, ali u svakom slučaju dva pripadnika oružanih snaga i treći koji je ranjen, znači to je bilanca, razumijete, osobe koja je poslije toga izvršila samoubijestvo, obzirom da je se sa eksplozivom samoubila. Evo danas upravo neke informacije bile da se još traga i da se još pronalaze osobe povezane. Dakle, očigledno se tu radi o događaju koji nije izolirani incident pojedinca, nego da postoji nekako... Jutro su me zvali određeni broj novinara, znači ja nisam jutros imala tu informaciju, ali nakon sastanka sa generalskim kurom i određenim brojem ljudi iz rukovodstva Ministarstva obrane, dobila sam tu informaciju, ali sam isto tako informirala u pismenoj formi određeni broj medijskih kuća da, znači, informacije koje smo mi prikupili, mi smo podnijeli, odnosno prenijeli nadležnom tužiteljstvu na daljnje postupanje. Ne znam šta će biti od toga, ali u svakom slučaju smatramo
evo, da smo dužni, ukoliko saznamo kakvu informaciju, pravovremeno reagirati, informirati onoga ko vodi o tome računa, odnosno čija je to nadležnost. Sigurno ste po povratku imali neke analize o svemu onom što se događalo. Prošli tjedan je tu bio gospodin Vuković iz Ministarstva sigurnosti i njegova je konstatacija bila da se možda službe državne i nisu najbolje snašle u smislu raspodjele nadležnosti. Evo, kako se vama činilo iz perspektive Ministarstva obrane u funkcija vojne policije, je li ona imala u ovom slučaju kakve Znate šta, oblasti? Kad govorimo o zadaćama i nadležnostima oružanih snaga, generalno Ministarstva obrane i oružanih snaga, onda moram reći znači da mi nismo nadležni djelovati izvan vojarne. Svaki pokret ili izlazak oružanih snaga, pa i u slučaju pomoći našim civilima, u slučaju prirodnih katastrofa i nesreća, podrazumijeva da se uputi i predloži odluka predsjedništvu. Predsjedništvo kao vrhovni zapovjednik, on određuje mogu li se oružane snage koristiti u određene svrhe. U tom smislu, kažem, Ministarstvo obrane, nažalost, je li uskraćeno za adekvatno djelovanje, što ne znači da u narednom periodu nećemo pokrenuti određene aktivnosti u izmjeni određenih pravila igre, jer mi smo znači u vojarni, djelujemo na način da se odlukom predsjedništva angažiramo. Pa vidjeli ste i kad je u pitanju pomoć prilikom zadnjih poplava prošle godine, znači predsjedništvo je donijelo odluku. Jedino tako su mogli pripadnici oružanih snaga izići. Predsjedništvo je donijelo odluku kad smo angažirali oružane snage da osiguravaju bombu koju je trebalo iz Drugog svjetskog rata deaktivirati. Predsjedništvo je donijelo ili donosi odluku u slučaju da treba helikopterom prevesti nekog ranjenika ili eventualno neko djelovanje. Razumijete? Znači, zadaća oružanih snaga nije da čuva red, zadaća oružanih snaga nije borba protiv terorizma, ali u okviru koalicijskih snaga možemo djelovati u smislu sprječavanja terorizma, borbi protiv terorizma, organiziranog kriminala i bilo kakvog drugog vida kriminala. Dakle, u ovom konkretnom slučaju vojnici nisu bili na dužnosti? To je nakon radnog vremena, da. Dakle, bili su kladionci. U tom trenutku vojna policija, jel, kao ovlaštene ili oružane snage, nisu smjele ni na koji način djelovati. To znači izvan je to vojarne. Naravno, njihovo obavijesti se civilna policija nadležna za to područje i onda mi ne možemo djelovati. Evo, spomenuli ste neke možda intervencije zakonske u kojem bi smjeru bilo neka rješenja koja bi... Postoje možda... određene, pazite, postoje, pošto sam ja danas zajedno, rekla sam, imala sastanak sa određenim brojem ljudi rukovodstva Oružanih snaga i Ministarstva obrane, mi smo donijeli određene zaključke koji možda u ovom momentu nije dobro. Ne mislim da nije dobro, ipak neće se implementirati, pa ne bih o njima večeras govorila pred auditorijem, jer određeni zaključci nisu u direktnoj ingerenciji samo Ministarstva obrane, nego ovisi od potpore od strane parlamenta, odnosno vijeća ministara. Tako da tek nakon možda usvajanja na vijeću ministara onda ima smisla o njima razgovarati i komentirati. Izvršitelj napada se ubio, tako da ne možemo saznati motive. Ali imate li vi neko mišljenje zašto baš oružane snage Bosne i Hercegovine? Ima mnoštvo ciljeva. Do sad su bile atraktivne, nazovimo tako, policijske postaje. Dakle, institucije države ovaj put su ipak u pitanju oružane snage. Vaše mišljenje? Ja smatram da ništa nije slučajno i ja smatram da institucije državne i entitetske i na kraju krajeva kantonalne, obzirom da u federaciji postoji podijeljena nadležnost između Ministarstva unutarnjih poslova, su dužne u suradnji sa i tužiteljstvima nadležnim, ali isto tako i sigurnosnim agencijama, sigurno čvršće koordinirati kako bi se kvalitetno analizirale aktivnosti ili neželjeni, nemili događaji koji su za posljedicu imali smrtno stradavanje ne u posljednjih samo godinu, dvije dana, nego i više od 10 godina, jer znate samo ubistvo do ministra Leotara nikad nije razjašnjeno. Znači, krajnje je vrijeme da ozbiljno pristupimo i mislim da zaključak, bar tako ja mislim, zaključak parlamentarne skupštine gdje se zadužuje vijeće ministara da pripremi jedan akcioni plan u smislu djelovanja gdje će se jasno definirati nositelji aktivnosti i rokovi u cilju utvrđivanja odgovornosti, ali isto tako koje su potrebne aktivnosti koje treba u budućnosti poduzeti kako bi se spriječile takve stvari. 10 je godina oružanih snaga. Još samo da se jednom osvrnemo, je li ovo najteži
najteže vrijeme u oružanim snagama od posljednjih 10 godina, ili smo imali nekih težih trenutaka? Nismo imali težih trenutaka jer nismo se nikad uočavali sa problemom da su nam pripadnici oružanih snaga stradali na način na koji su prošli tjedan stradala dva pripadnika oružanih snaga. Gdje je zbilja još jednom izražavam žalost, ali i tugu zbog gubitka mladih ljudi. Mi već dugi niz godina, već 10 godina, nastojimo zbilja izgraditi oružane snage koje bi bile priuštive, ekonomski održive, koje bi mogli modernizirati, ali koje bi mogli odgovoriti zadaćama definiranim zakonom, prije svega obrana zemlje, drugo sudjelovanje u mirovnim misijama, odgovor ili pomoć civilnim strukturama u slučaju prirodnih katastrofa i nesreća. I naravno, jako bitna aktivnost koju provode oružane snage, to je deminiranje, znači humanitarno deminiranje. I mislim da smo uveliko postigli, kad analiziramo svaku od ovih naših zadaća, mislim da mogu izraziti zadovoljstvo, iako proračunska sredstva koja su izdvojena za oružane snage iz godine u godinu na neki način su podložna smanjenju. I tu postoji određeni objektivni, ali naravno i subjektivni razlozi, jer često smo u Ministarstvu obrane suočeni sa problemom nemogućnosti u potpunosti utroška sredstava koja su predviđena za Ministarstvo obrane i oružane snage na godišnjoj razini. Kako je to moguće? Ostanu onda sredstva? Moguće je iz razloga što način na koji se usvaja plan nabavki nakon toga, koji bi trebao biti direktno vezan za proračun koji se usvaja, znači državni proračun, i ukoliko vi nemate pravovremeno usvojen proračun, ukoliko su usvojili u 4. mjesecu, kao što je ove godine, znači samim tim ste skratili vrijeme za raspisivanje tendera, a onda pošto mora se zakon poštivati u potpunosti, ljudi koji su nezadovoljni imaju pravo na žalbu dok se završi taj žalbeni rok itd. Desi se da dođemo do kraja godine i ne utrošimo sredstva i onda smo time znači opterećeni. Evo, 10. godina spomenuli smo. Kako je protekao taj proces? Često se oružane snage ističu kao pozitivan primjer u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. Jedne od najuspješnijih reformi, upravo se ističe reforma oružanih snaga. Imali smo Vojsku Federacije, Vojsku Republike Srpske. Čini se da to funkcionira bez većih problema. Ili ima neki skriveni problema? Svaki sustav ima određeni problema, ali ti problemi nisu, da kažem, skriveni. A što se tiče uspjeha reforme obrambenog sustava, ja sam uvjerena da je jedan, odnosno glavni razlog zbog toga što se prilikom donošenja odluke o reformi postigao konsenzus. Konsenzus unutar predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje imamo 3 člana koji predstavljaju konstitutivne narode i gdje su ta 3 člana zajedno sa ljudima u parlamentu, međunarodnim predstavnicima, odlučili nužnost reforme obrambenog sustava iz jednostavnog razloga jer se Bosna i Hercegovina opredijelila za euroatlantske integracije. I u tom smislu postojao je znači konsenzus, postojao je nacionalni konsenzus, jasno definiran, odluka o veličini strukturi, rasporedu i lokacijama oružanih snaga je usvojena u predsjedništvu gdje su se reforma koja je trajala je, tada tako je. I mi smo, ja mislim, sa tim kvalitetnim zakonom, obrani zakonom o službi, tom odlukom predsjedništva, u stvari udarili kvalitetne temelje za razvoj oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naravno, nismo u potpunosti implementirali sve članke zakona. Kao što znate, opterećen smo imovinom. Bilo je predviđeno da se utemelji aktivna pričuva. Nismo to u potpunosti uspjeli zbog toga što ta aktivna pričuva, 5000 je predviđeno za aktivnu pričuvu, a 10000 ukupno profesionalnih djelatnih vojnih osoba. Znači, nismo, jer to bi bilo potrebno izmijeniti određeni broj zakona na entitetskoj i županijskoj razini. A pošto je nužan konsenzus i potpora puna politička volja u oba entiteta, odnosno u županijama, a uvijek smo bili nakon te reforme, pogotovo nakon 2006. kada nije se uspio usvojiti travanjski paket. Da, onda smo bili tako je, politički hendikepirani, ali nakon toga uvijek je postojalo nešto oko čega je se na dnevno-političkoj razini lomila koplja između i entiteta, nekad županija i tako dalje, tako da i mi smo
nismo mogli ni početi taj proces zato što nismo bili sigurni da ćemo imati potporu od institucija koje bi nam trebale dati potporu. Koliko danas imamo djelatnih vojnih osoba, odnosno ukupno u Ministarstvu obrane? Ukupno bi trebalo biti 10.000. Mi nemamo, mi imamo 9.100 iz jednostavnog razloga što kroz zakon je jasno definirano koliko godina može imati pripadnik oružanih snaga, vojnik, dočasnik, tako časnik. I obzirom da se radi o profesionalnoj službi, znači raskida se ugovor. Postoji u stvari neko vrijeme, određeni uvjeti i kriteriji koji treba zadovoljiti svaki pripadnik oružanih snaga. Ukoliko ne zadovolji, onda se raskida ugovor. Ne može se reći da se otpuštaju ljudi, nego se ne produžava djelatna vojna služba, a u međuvremenu zbog ovih zakonskih, mislim na proračunska, jer proračun je zakon, ograničenja, nekad nismo u mogućnosti u potpunosti zanoviti, odnosno popuniti ta nedostajuća mjesta. Sada nam nedostaje oko 900. A cirka, evo, 1000, možemo reći, evo, 900 i nešto. Je li to NATO standard? Je li to ono što NATO zahtjeva od nas? Je li to broj koji kad će Kad govorite ostati? O broju. U biti, princip je bio takav da imamo 50%, kad govorimo o djelatnim vojnim osobama, da je 50% vojnika, da je 30% dočasnika i 20% časnika. Da to čini jednu piramidu koja bi trebala biti stabilna. Ona nam je trenutno narušena, ja to moram reći, ali mi nastojimo... U kojem dijelu? U dijelu i vojnika čak. U dijelu i vojnika, jer mi sad nastojimo kroz ovaj prijem nadoknaditi. Naravno, suočavamo se, nemamo takvu starosnu strukturu da uvijek u svakom momentu određeni broj izlazi iz sustava, a određeni isti broj se zamjenjuje, jer postoji određeni debalans. Mi ćemo to nastojati u naredne 2-3 godine u potpunosti harmonizirati. Bilo je primjedbi u javnosti od strane vojnika da im je onemogućeno napredovanje nakon tih 35, da su i oni hendikepirani profesionalno. Ne samo nakon 35, nego postoji jedno ograničenje u biti 27 godina. Jer zakonom je definirano da pripadnik oružanih snaga prilikom prijema u djelatnu vojnu službu ne smije biti stariji od 27 godina, pa postoji određena dvojba između toga da ukoliko vojnik koji je primljen, znači prije nego što je imao 27 godina, na primjer 24 godine, a ima visoku stručnu spremu, da li to znači da kad se javi na natječaj za časnika, a ima 28 godina, da li ispunjava uvjete? I tu i dalje postoji dvojba. Ja moram reći da sam ja potpisala jedan pravilnik, iako smo se već svi u ministarstvu koji implementiraju taj pravilnik, uvjerili da postoje određeni nedostaci i nadam se da ćemo uskoro ponovno morati praviti određene izmjene. Jer intencija prije nekoliko godina je bila da prijemom vojnika pokažemo da kroz vođenje karijere adekvatno i školovanje možemo, uvjetno rečeno, ako tako mogu reći, kao po uzoru na Sjedinjene Američke Države, da možete biti vojnik i naravno kroz određeni broj godina doći do pozicije generala. Da li ćemo u tome uspjeti, nisam baš sigurna, ali evo, optimistična sam. To je tendencija. Ako se ne varam, Slovenija nakon ulaska u NATO savez nekako se specijalizirala da bude glavna u vojnoj policiji. Ne znam jesam li u pravu. Ima li Bosna i Hercegovina neku ulogu koju bi dobila nakon ulaska u NATO? Mi smo kao našu specijalnost, mi smo kao našu niche capabilities u stvari predstavili uništavanje neeksplodiranih ubojitih sredstava, odnosno deminiranje, humanitarno deminiranje, i to je naša baš specijalnost u kome smo mi dobri i što je se pokazalo na kraju krajeva i kad govorimo o čišćenju prostora Bosne i Hercegovine onečišćenog minama, jer mi smo dostigli stupanj 30% od ukupnih površina koje su očišćene u Bosni i Hercegovini. Znači, oružane snage su dostigle 30%, što je zbilja respektabilno. Dokle smo inače u procesu pristupa NATO? Imamo li sad prepreka? Politička volja vi također znate. Ne postoji, izgleda? Pa postoji. Kad govorimo o većini koju čine parlamentarne stranke na državnoj razini,
postoji konsenzus oko aktiviranja mapa. Naravno, mi imamo talinski uvjet iz 2010. godine, a to je, u stvari, imali smo tri uvjeta, dva smo ispunili, treći je ostao onako neispunjen, mada smo u posljednjih nekoliko mjeseci intenzivno zbilja radili i do sad smo registrirali 22 lokacije perspektivne oružanih snaga. A ova dva uvjeta koja smo ranije već ispunili su bili vezani za naš aktivni angažman u mirovnim misijama. Kao što sam znate, aktivno sudjelujemo i u Afganistanu, Maliju i Kongu. Drugo, rješavanje viškova, odnosno uništavanje viškova naoružanja i municije, i u tome smo postigli značajne rezultate i pomake. I treće, uknjižba perspektivne nepokretne vojne imovine. Znači, s početka mandata, ovoga mandata, ja kažem, nismo imali, imali smo možda 5 lokacija koje su uknjižene. Sad smo, nakon 6 mjeseci, imamo 22 lokacije s tendencijom povećanja broja lokacija. Postoji puna opredjeljenost, da kažem, i konsenzus, gdje se i predsjedništvo donijelo je zaključak u smislu potpore, davanja potpore Ministarstvu obrane u nastavku procesa knjiženja, kao i Ministarstvo inozemnih poslova u smislu promoviranja postignuća Bosne i Hercegovine na putu aktiviranja mapa. Obzirom da smo prošli tjedan, u stvari ne prošli tjedan, nego sad prošli ponedjeljak, trebali prezentirati ta postignuća u NATO-u, ali zbog opasnosti visokog stupnja rizika u Briselu, to je odgođeno, ali smo mi dostavili u pismenoj formi i ja očekujem da idući tjedan, kad bude sjednica, znači ministarska, da će se dobiti pozitivno, da kažem, mišljenje kad govorimo o aktiviranju mapa za Bosnu i Hercegovinu. U svakom slučaju mislim da smo uradili sve što je u našoj mogućnosti da dođe do aktiviranja mapa. Naravno, ne možemo govoriti da ćemo u potpunosti ispuniti uvjet kad govorimo o knjiženju, jer postoji značajan broj lokacija koje koristi Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine, koji iz objektivnih razloga, ne iz političkih, nego objektivnih razloga, nismo u mogućnosti uknjižiti. Koji su to otprilike razlozi? Pa, imate određeni broj lokacija gdje zemljišno-knjižni izvadci nisu harmonizirani, znači i katastar, gruntovnica ne odgovaraju, nisu harmonizirane, a stanje na terenu također ne odgovara onome što piše u zemljišnim knjigama. Zatim imate određena područja, odnosno prostore koji u biti nisu državna imovina, niti se vode na nekoj od institucija, nego je društvena imovina. I to je problem jer vi onda morate pokrenuti postupak pa kroz općinsko vijeće itd. itd. Zatim imamo lokaciju Butmir gdje je možda 700 samo kvadrata u biti uknjiženo, mi možemo uknjižiti kao institucija, ostalo je društvena imovina. Znači, to je problem. Znači, moramo, znači još mi još sad tako je. Pazite, ni u Republici Hrvatskoj, ja moram reći, nisu sve lokacije uknjižene na Ministarstvo obrane Bosne Republike Hrvatske. Mi imamo taj problem i on je u biti objektivan. Imamo određene stvari koje su, znači, zbog objektivnih razloga nismo u mogućnosti u potpunosti uknjižiti. To je proces. Znači, i u najboljoj namjeri da postoji puni konsenzus, puna politička, da kažem, suglasnost i da svi danas kažu, počinjemo proces uknjižbe, nema šanse da to završimo za prije godinu dana. Ima li neki okvirni datum kada bismo mogli doći ući u NATO, odnosno doći u situaciju da odlučujemo ulazak u NATO? Pazite, ulazak u NATO to je ipak proces jedan još zahtjevniji, jer ne ulazi Ministarstvo obrane i oružane snage samo u NATO, ulazi cijela država. Znači, NATO je i obrambeni, ali i politički savez. Znači, postoji određeni zahtjev kad govorimo o političkom tom dijelu NATO-a, možemo to praviti paralelu sa Evropskom unijom. Jer su nužne određene reforme koje je nužno provesti u Bosni i Hercegovini da bi u biti Bosna i Hercegovina bila uređena država koja sutra zajedno sa ostalim članicama konsenzusom donosi odluke. Ne možemo računati da ćemo postati članica NATO, a naravno ne možemo računati da ćemo postati članica Evropske unije ukoliko prije toga ne napravimo određene iskorake i u Bosni i Hercegovini napravimo određene reforme kako bi sami postali funkcionalna država.
to je nužno, jer pazite, ne može neki savez prihvatiti neku državu koja je već opterećena svojim internim problemima koji nisu jasno, znači, definirani, odnosno, evo, da riješimo te probleme, da. I znači, automatski bi to značilo da ćemo praviti probleme i u tom nekom savezu. Znači, dobro, ako to reflektiramo, recimo, na primjer Ukrajine, Ukrajini je danas trajno onemogućen pristup NATO. Upravo zbog tog približavanja NATO i došlo je do problema u Ukrajini. Možemo li očekivati da tako nešto dođe u Bosni i Hercegovini, s obzirom na politiku Rusije kakva se vodi? Pazite, Bosna i Hercegovina i u Zakon o obrani kaže da je cilj euroatlantska integracija, odnosno članstvo u NATO. Mi kao država, bar ja na svakom sastanku izražavam potporu i pristupanju Crne Gore NATO. Ja očekujem da će Crna Gora dobiti istu pozivnicu u NATO, jer nama je cilj stabilan dio ovog dijela Evrope, znači jugoistočne Evrope. S jedne strane imamo Republiku Hrvatsku koja je članica i NATO-a i članica Evropske unije, s kojom dijelimo najdužu granicu, zatim Crnu Goru koja je aspirant, odnosno očekuje pozivnicu za NATO. Imamo Republiku Srbiju koja je članica partnerstva za mir. Naravno, Republika Srbija se opredijelila kad govorimo o NATO, znači da će neutralnost, ali imaju cilj biti članica Evropske unije. Znači, imamo zajedničkih ipak interesa. Prvi i glavni je sigurnost i stabilnost u ovome dijelu Evrope, što su potvrdili naši lideri na sastanku u Republici Hrvatskoj. Upravo je teroristička skupina objavila rat svim članicama NATO-a, mada ih stalno objavljuju. Hoće li to u Bosnu i Hercegovini potencijalno dovesti na listu zemalja pod prijetnjom terorizma? Hoće li se povećati prijetnja terorizma? I razgovaralo se uopće o tom. Šta je terorizam? Je li terorizam ubojstvo policajaca u Travniku? Jeste. Je li terorizam bio u Zvorniku? Da. Znači, mi smo već s tim suočeni. Mislim da trebamo samo znati adekvatno odgovoriti. Borba protiv terorizma bila je upravo i poziv kada su zemlje NATO-a i oni koji žele u NATO pozvane da idu u Afganistan. Bosna i Hercegovina je dosta dobro se postavila u tom slučaju. Bila je jedna misija ili se traje, kako se to zove? Mi smo još uvijek, znači, dio tih koalicijskih snaga. Zajedno smo sudjelovali u Afganistanu. Naši koalicijski partneri su bili i Savezna Republika Njemačka, i Sjedinjene Američke Države i Danska. I mislim da smo dali kvalitetan doprinos u cilju stvaranja kvalitetnijih uvjeta života za narod Afganistana. Mi smo i značajnu donaciju preko vlade Sjedinjenih Američkih Država, 64 haubice poklonili, donirali u stvari sigurnosnim snagama Afganistana. Koliko je naših ljudi uključeno bilo do sada? Koliko ih je danas gore? Još 45, to pa u jednom, znači više je tu, znači rotacija. Trenutno imamo 45 pripadnika oružanih snaga i plus 8 pripadnika u okviru sjevera. Jesu li ciljevi ispunjeni u Afganistanu što se tiče Bosne i Hercegovine? Dakle, naš je cilj bio da ostvarimo te savezničke odnose, da malo poboljšamo i svoj rejting nekako u očima zapadnih zemalja. Jesu li ti ciljevi ostvareni? Mi nije samo mi smo prepoznati kao država koja je nekad od konzumenta međunarodne pomoći. Znači, nekad su i snage međunarodne bile u Bosni i Hercegovini postali davatelji i mislim da je to što se tiče NATO-a prepoznato. Jednako tako je to prepoznato i od sigurnosnih snaga Afganistana, jer ako iko može imati razumijevanja za situaciju u Afganistanu, možemo mi iz Bosne i Hercegovine, obzirom da smo, nažalost, imali rat na području Bosne i Hercegovine. Jesu li naši ljudi tamo u opasnosti? Jesu li bili u opasnosti? Nije bilo do sad, nismo imali stradalih. Nismo imali do sad stradalih jer postoje procedure koje se trebate držati i ukoliko se držite tih procedura, rizik da bi se nešto moglo dogoditi je zbilja smanjen na minimum. Ja se nadam da će tako i ostati što se tiče neželjenih posljedica. Spomenuli ste još misije u Maliju, Kongu. Da. Kakva je tamo situacija? Vidimo u Maliju je. Ima problema, nije baš bez opasnosti. Tako ima problema, ali evo, obzirom da su to UN misije, mi nastojimo da povećamo angažman
pripadnika oružanih snaga zajedno sa policijskim službenicima i u tim UN misijama, jer smatramo da imamo dovoljno iskustva i da možemo evo pomoći u očuvanju mira i u tim područjima. Uzmamo 5 minuta predaha za reklame, pa se vraćamo ponovo. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u nadležno ministarstvo. S nama je nadležna ministrica obrane, gospođa Marina Pendeš. Razgovarali smo malo i o terorističkim napadima i našim misijama i približavanju NATO-a. Ali možda da se vratimo na one praktične probleme koje oružane snage imaju. To je opća opremljenost, tehnika, financije. U kakvom je stanju naša oprema? Često se spominje da je jako lošim helikopteri, tenkovi, da to ono drži vodu dok majstori odu, da se baš nismo tu nešto odmakli u tom smislu. Ne bih rekla da drži vodu dok majstori odu, ali bih rekla da nismo adekvatno dobili potporu od strane nadležnih institucija za naše planove kada je u pitanju modernizacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jer helikopterska postrojba, kao što znate, već dugi niz godina nismo uspjeli izvršiti remont. Iako smo još prije 2 godine dobili sredstva, ali nam nije uspio tender. I ove godine evo, okončan je natječaj, odnosno tender, ali imamo određeni broj žalitelja, tako da očekujemo da Ured za razmatranje žalbi što skorije nam da odgovor, bilo da uvažava žalbu ili ne uvažava žalbu, kako bismo mogli pokrenuti aktivnosti, ako ništa, prema Ministarstvu financija i dobiti suglasnost Vijeća ministara da ta sredstva koja nismo ove godine uspjeli utrošiti, uložimo za projekte koje smo nominirali prema Vijeću ministara, a o čemu smo htjeli upoznati i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Naime, radi se o nekoliko projekata, prije svega nabavci novih helikoptera, jer i ovi dosadašnji... Kolika je prosječna starost? Uglavnom, mi planiramo, možda to i nije prava informacija da se da ovdje, u svakom slučaju nismo zadovoljni, znači, dovoljno su stari da se zabrinemo, da izrazimo zabrinutost. Bilo je padova prije 2-3 godine, u stvari. Bilo je padova, bilo je padova iz... možda i objektivno i subjektivnih razloga. Prije svega, kad je bila vježba jedna, drugi put kad je bio onaj veliki snijeg, upad snijega prilikom prijevoza u istočni dio Bosne i Hercegovine i prilikom dostavi prije, evo sad ne mogu točno reći koliko godina, na Čvrsnicu kad se dostavljala ekipa i tad smo imali pad jednog helikoptera. Znači, naše oružane snage, kad govorimo o letjelicama, moram reći da nismo u potpunosti zadovoljni i da smo napravili projekat koji podrazumijeva u biti potrebu osiguranja 300 miliona maraka. Možda sad neko ko gleda iz Vijeća ministara, ako treba dati zeleno svjetlo, za Ministarstvo obrane sigurno govori 300 miliona, ali to nije 300 miliona da se za jednu godinu. Mi smatramo da u narednih 10 godina tih 300 miliona bi zbilja trebalo uložiti kako bi se modernizirale oružane snage, zanovili tih značajni resursi, odnosno da bi u potpunosti operativnost oružanih snaga bila onakva kakva je definirana zakonom. Mi imamo... Drugo, isto je jako bitno, školovanje pilota. Treće, nabavka auta, jer mi smo opterećeni određenim brojem, značajnim brojem auta i uskoro bi trebalo biti raspisana prodaja. Od tih sredstava bismo vršili nabavku novih. Tenderi kad prođe za remont helikoptera, oni to traje godinama, je li tako? Može biti 3-4 godine? Može biti, sve zavisi kako, ne samo remont helikoptera. Vi imate okvirne sporazume vezano za nabavku hrane, vezano za nabavku goriva i određenih artikala, odnosno lotova. Ukoliko smatrate da se neće mijenjati značajno cijena nekog sredstva, onda to možete definirati, dozvoljava zakon okvirnim sporazumom. Naravno, ali to ne treba zloupotrebljavati i koristiti kao jedini mogući način da, zahvaljujući okvirnom sporazumu, imate ugovor sa nekim dobavljačem, jer ipak
treba ispitivati tržište. Mi smo, moram reći, ove godine, prije kraja godine, usvojili plan nabavke za sljedeću godinu. A intencija nam je da već u šestom mjesecu ili krajem šestog mjeseca pripremimo plan nabavke za 2017. godinu, jer u to vrijeme se dostavlja proračunski zahtjev prema Ministarstvu financija i u biti na neki način ćemo sami sebe stići, jer će nam onda plan nabavke biti u potpunosti naslonjen na naš proračunski zahtjev, što znači ukoliko to postignemo, a to sam uvjerena da hoćemo, ne bismo trebali imati više problema kad govorimo o javnim nabavkama, niti padanju tendera, niti neadekvatnom možda trošenju sredstava ono u posljednji sat, krajem godine, kad trebate izvršiti neku nabavku zbog toga što vam je pao tender i nemate sad vremena. Evo, spomenuli smo helikopter, ali ostala mehanizacija, tenkovi, transporteri, kako smo to spomenuli? Što se toga, auta su nam bitna su nam i auta za snabdjevanje. I sad vam rekla, znači, nama su potrebna značajna sredstva. Mi smo svjesni da Bosna i Hercegovina nije dovoljno razvijena zemlja, da smo opterećeni mnogim problemima. Naravno, imamo ugovor sa MMF-om, ali sam ja uvjerena da stabilna vlast, prepoznajući ove intencije u smislu reformskih procesa koji se trebaju voditi, može za rezultat sigurno imati i ovo čemu ja pričam, da ako ne ove godine, onda bar najdalje iduće godine, Ministarstvo obrane dobije značajnija sredstva u smislu modernizacije. S helikopterom, evo, spomenuli smo i na početku razgovora, trenutno je njihova osnovna možda funkcija pomoć u nekim kritičnim situacijama, odnosno pomoć civilnoj zaštiti. Iskazale su se oružane snage i u slučaju kad je bio visoki snijeg 2012. poplavama od prošle godine, požarima 2012. Medavak, tako je. Kad je u slučaju, razumijete, kad je potrebno nekog pacijenta prevesti na zahtjev, naravno, kliničkog centra. Bilo u medijima problem goriva. Je li to bio problem? Ko je snosio te troškove? Civilna zaštita ima ogromne viškove koji im ostaju, a oružane snage očito imaju problema financijski. Vi znate, znači, kad govorimo o odgovoru na prirodne katastrofe i nesreće, onda je zakonom definirano da od lokalne zajednice preko županije, kad govorimo o federaciji, do entiteta se izdvajaju sredstva vezano za civilnu zaštitu i odgovor civilne zaštite. I u tom smislu Ministarstvo obrane bi trebala biti institucija koja nastupa kad se svi resursi maksimalno iskoriste i kad nema kao posljednja karika koja se angažira. A sami ste, evo, možda i svjesni i te činjenice da se često u stvari oružane snage prve angažiraju bez da su se ovi ranije resursi iskoristili. Pogotovo dobro, i kad se gleda u te helikoptere. Oružane snage imaju helikopter, zovemo odmah helikopter. Znate, zove se helikopter i kad neko može iz svoje kuće organizirati svoje susjede da ugasi požar. Zovu se oružane snage i mislim da ćemo kroz procedure koje ćemo zajedno usuglasiti sa Ministarstvom sigurnosti na državnoj razini malo to i promijeniti, jer mislim da nema potrebe da mi budemo dežurni u civilnoj zaštiti, jer mi smo oružani snage i jasno se zna šta je zadaća oružanih snaga, šta je zadaća civilne zaštite, ali isto tako i civilna zaštita treba podnijeti nekome izvješće gdje troši sredstva koja su predviđena za adekvatan odgovor. Je li kad bila transfera od civilne zaštite ne. Prema oružanim snagama. I kako to onda ide financijski? Kako pravdate vi ta sredstva? Pa teško je to, znate, predvidjeti nekad. Ne možete vi predvidjeti hoće li sad biti poplave ili neće biti poplave, hoće li vam trebati ovo ili hoće vam trebati ono. Pogotovo kad je bio snijeg, znači mi smo krajem te godine bili opterećeni na način da smo tek krajem godine potpisali ugovor s određenim brojem dobavljača vezano za osiguranje goriva. Gorivo je posebno, samo da posebno, tako je, osiguranje goriva, da bi dvije firme odustale. I mi smo se našli u škripcu, u međuvremenu tražeći, znači, način na koji da osiguramo gorivo za nabavku za 2012. godinu, u međuvremenu je pao onaj snijeg, zahvaljujući Sibirskoj fronti, i onda smo imali problem. Mi smo taj problem na neki način premostili,
ali smo onda dobili packu što se tiče revizorskog izvješća, pa čak imamo i određene, evo, dvojbe od strane određenih institucija, je li to urađeno na pravi način ili nije, ali to je vjerojatno bio jedini mogući način na koji je moglo odgovoriti Ministarstvo obrane i oružane snage, obzirom da smo morali angažirati helikoptere i ljude i mašine, odnosno strojeve, jer ne samo da su helikopteri bili angažirani, bilo je angažirano i pješaštvo, znači ljudstvo, ali i strojevi na čišćenju snijega. Vi znate da je u Mostaru pao snijeg koji možda nije zabilježen, ne znam nijakoliko desetljeća. Da. I onda posebno uspjeh, ako možemo tako nazvat, bilo je za vrijeme poplava, kada su oružane snage u suštini spašavale ljude iz kuća. Mi smo kada su zbilja spasili značajan dio ljudskih života, značajan dio imovine. Isto smo pomogli našim ljudima, bez obzira u kom dijelu se Bosne i Hercegovine radilo, da li na sjevernom ili uz rijeku Bosnu, jer smo i svoje kapacitete u vojarnama oružanih snaga dali na raspolaganje ljudima koji su bili zahvaćeni poplavama i čiji su domovi bili poplavljeni, znači nisu mogli se vratiti u domove do povratka u domove. Tako da smatram da su oružane snage, nažalost, ja kažem zahvaljujući poplavama, sigurno dobile visok rating zahvaljujući svom angažmanu u spašavanju ljudi i života tijekom poplava. Ali su dobili određenu odgovornost sada nekako. Pa građani prvo gledaju oružane snage kao... I to je nama zadovoljstvo da građani, odnosno svi stanovnici Bosne i Hercegovine oružanim snagama vide nekoga u koga mogu vjerovati, koji mu uliva povjerenje. Da. Malo ćemo o politici. Spominjalo se da ste kroz vijeće ministara u lošim odnosima sa ministrom sigurnosti Mektićem. Je li to istina? Pa to su medijski, znate, nastupi. Jer vijeće ministara funkcionira i sami znate na koji način. Razgovaramo, usvajamo dnevni red, razgovaramo o točkama dnevnog reda. Tako da ja sam se sama iznenadila natpisima u medijima koji su bili vezano za podnavodne znake moje nesuglasje sa ministrom Mektićem. Čak na jednoj od sjednica prije, možda manje od mjesec dana, predsjedavajući vijeća ministara prilikom ulaska i počinjanja sjednice, kaže, sad su me Marina novinari pitali da niste u dobrim odnosima s ministrom Šarovićem. Hajde, rekao, sljedeći put, znači neko je sljedeći na redu. Sad ja ne, izgleda da je do mene ili je neko baš Marinu Pendeš prepoznao kao osobu koja... Čini možda, se da baš jeste. Pa ne znam, eto, nešto nije u redu. Sad, s kim ne zna. Ja nemam nikakvih problema s komunikacijom sa kolegama u vijeću ministara, a da ću uvijek da stav svoj iznijeti, ja ću ga iznijeti. Sad ne moramo se mi uvijek slagati. Bude to povišenih tonova? Nije baš vijeće ministara onako forum? Pa ne, ne bude. Ne mislim da bude povišenih tonova. Vi ste već dugo vijeće ministara. Kako ovo funkcionira u odnosu na prethodno, recimo? Pa, znate, u prošlom sazivu sam ja kao zamjenica, znači, sudjelovala u radu vijeća ministara kad bih mijenjala ministra, tako da nisam imala tako često priliku ili prigodu. Ali već ranije, znači, postoje određena pravila, poslovnik o radu, na bazi toga se funkcionira i nema potrebe za povišenim tonovima. Zbilja nema potrebe. Samo što možda neko od nas je glasan, a neko manje glasan u smislu jačine glasa, pa možda nekome djeluje. A isto tako, nikad vi ne znate da li neko želi neki medijski članak da bude bolje prodavan, pa onda nije bitno da li je pouzdana informacija ili nije pouzdana informacija. Dobro, ti medijski članci uglavnom proizlaze iz očekivanja medija, očekivanja rekonstrukcije vijeća ministara, koji će vjerovatno doći u slučaju bošnjačkih stranaka, ali se ono nekako očekuje u zraku i u slučaju stranaka iz Republike Srpske. Hoće li doći do rekonstrukcije vijeća ministara kada je u pitanju partner iz Republike Srpske? Ovako jedno političko pitanje. Pa, znate, to je političko pitanje, ali ja vam moram reći da ja ne sudjelujem u tim razgovorima i nemam u potpunosti informaciju. Ja znam ono što i vi znate na bazi sastanka koji je se desio u Mostaru prije dva tjedna, gdje je bila i konferencija vezana za Dayton i da su tad politički lideri HDZ-a, SBB-a i Stranke demokratske akcije izišli sa izjavama. Znači, u tom smislu ja to znam. A što se tiče drugih nekih izmjena, kad govorimo o Republici Srpskoj, nemam ja informaciju, niti sam čula. A to
mediji mogu pisati, pazite, svako od nas ima i odgovornosti za određene izjave, ali isto tako i pisanje. Evo, bili ste na konferenciji, govorilo se o promjenama izbornog zakona, o promjenama Dejtonskog sporazuma, ustava. U biti, govorilo se o Dejtonskom sporazumu, da li je nužno, da li je moguće vršiti ili izmjene na dokradnju ili se vratiti na izborni Dejtonski sporazum, obzirom da su na tim okruglim stolovima, pored evo, nas iz Bosne i Hercegovine, sudjelovali i potpisnici iz drugih država, kao što je gospodin Mate Granić, nije on bio potpisnik, ali je sudjelovao. Zatim bio je gradonačelnik Sarajeva, zatim je bio Wesley Clark. To govorite o Americi. Iako smo i mi u Bosni i Hercegovini vezano za 20 godina od potpisivanja sporazuma u organizaciji predsjedništva, bilo je više konferencija diljem Bosne i Hercegovine. I mislim da su to značajne konferencije gdje se otvoreno razgovaralo o mogućoj reviziji Daytona, šta je nužno, a sve u cilju kako bi Bosna i Hercegovina postala funkcionalna država, kako bi sve tri konstitutivna naroda uistinu bila konstitutivna i konzumirala tu konstitutivnost, jer ako se vrate na početne, da kažemo, pozicije Dejtonskog mirovnog sporazuma, onda je vidljivo da kroz značajne izmjene Dejtonskog mirovnog sporazuma, određenih pravila izbornog zakona, u biti hrvatski narod ili hrvatski predstavnici su zakinuti već i zakidaju se već dugi niz godina. I u tom smislu je nužno napraviti reforme i izbornog zakona, odnosno i reformu Ustava u cilju zbilja stvaranja jedne funkcionalne i održive države Bosne i Hercegovine, u kojoj bi svaki od konstitutivnih naroda, ali i građani koji se ne izjašnjavaju kao netko pripadnici tih konstitutivnih naroda, uistinu htjeli ostati živjeti ovdje u Bosni i Hercegovini. Ali isto tako samim stvaranjem takve jedne države, funkcionalne, vi u biti šaljete poruku sigurnosti. Aktiviranje mapa je poruka sigurnosti. Aktiviranje mapa i reforma unutar Bosne i Hercegovine je poruka stranim investicijama. Samim tim, to je mogućnost stvaranja, znači, novih radnih mjesta, a samim tim otvara se mogućnost mladim ljudima da ostanu u Bosni i Hercegovini, a ne da traže izvan Bosne i Hercegovine, da kažem, svoje mjesto pod suncem. Koliko to sve, evo, bili ste u Daytonu, koliko to sve prepoznaju u međunarodnoj zajednici? Je li se išta promijenilo ozračje u odnosu na ono iz 2011. kada smo imali doslovni intervencionizam u smislu formiranja vlasti? Mislim da i posjeta gospodina Bajdena u ime predsjednika Obame, značajno aktiviranje i američke ambasade u Bosni i Hercegovini, u biti šalje poruku da su Sjedinjene Američke Države partner Bosni i Hercegovini i da želi Bosnu i Hercegovinu stabilno. I ja sam uvjerena da ćemo sigurno to trebati iskoristiti, ali isto tako mislim da poruke članova predsjedništva, predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine, doktora Čovića, gospodina Izetbegovića i gospodina Ivanića, po mom mišljenju su pozitivne i ulivaju nadu. I mislim da svi trebamo dati potporu u izgradnji bolje Bosne i Hercegovine, da trebamo dati poruke nade, ne samo nade koja nije utemeljena, nego raditi svi zajedno na izgradnji naše domovine Bosne i Hercegovine. Čini se da je ta atmosfera nekako pozitivnija u ovom poslije posljednjih izbora. Šta je tome razlog? Mislim da to dosta treba se iskoristiti. Dosta pa se bitni, pazite, bitni su ljudi, bitno je da postoji razgovor, komunikacija, koordinacija, uvažavanje. Bitno je da imate pouzdanje u partnera, razumijete? Ne da vas partner s kojim razgovarate i s kojim želite graditi sustav iznevjeri i tako dalje. Mislim da je to jako bitno. Da pokušava prevare neke. Pa, naravno, ne može se to uraditi. Mislim, Bosna i Hercegovina je takva. Ne može biti Bosna i Hercegovina bez Hrvata, kao što ne može biti Bosna i Hercegovina bez Srba ili Bosna i Hercegovina bez Bošnjaka. Koliko će ovaj novi politički savez SDA, SBB ići u smjeru stabilizacije? Je li to mogao biti problem eventualno za Hrvate? Zašto bi bio problem za Hrvate ukoliko predstavnici bošnjačkih političkih stranaka imaju sporazum
koji će samo pomoći jačanju i stabilnosti, kao što ni sporazum eventualno HNS-a i političkih stranaka okupljenih unutar HNS-a ne trebaju biti prijetnja političkoj opciji, da kažem, bošnjačkoj ili srpskoj. To ne bi trebalo biti. Mislim da je krajnje vrijeme da otvoreno porazgovaramo kakvu Bosnu i Hercegovinu želimo, ali isto tako da otvoreno porazgovaramo o tome da smo svi jednaki u toj Bosni i Hercegovini i da ja za sebe ne želim ništa više nego što želim vama ili nekom drugom. Ali isto tako ne želim dopustiti da neko meni uzma moja prava. Jer kao evo predstavnik u ovom slučaju, kad govorimo o politici hrvatskog naroda i političke stranke HDZ-a Bosne i Hercegovine iz koje dolazim, ja moram podsjetiti da smo Hrvati kao konstitutivan narod pokazali, dokazali svoju konstitutivnost. I 1.3. dokazali smo i u Daytonu i dokazujemo je dugi niz godina, a sve u cilju izgradnje domovine. A se stalno osporava nekako? Pa pazite, može se to osporavati, ali to je činjenica. Ne mogu se činjenice osporavati. Možete vi zloupotrebljavati za to, možda imate mogućnost da kažete ovo ili ono, ali to su činjenice i te činjenice su neosporne. U prošlom sazivu Vijeća ministara predmet sukoba bilo je imenovanje hrvatskih ministara u Vijeće ministara od strane legitimnih hrvatskih predstavnika. Pa smo imali zamjenika ministra sigurnosti, ako se ne varam, Čavara, na kraju ipak iz stranke koja nije legitimno izabrana od strane hrvatskog naroda. A u ovom sazivu smo nekako lakše formirali Vijeće ministara, iako jedan od ministara Hrvat nije iz stranaka HNS-a. Ja sam vam sad rekla, postojao je, ne mogu reći u potpunosti konsenzus, ali postojala je spremnost da se što prije uspostavi vijeće ministara i da se ide naprijed. I mislim da to treba iskoristiti pozitivni zamah. I sada bismo mogli ostati bez tog ministra, pošto dolazi do rekonstrukcije vijeća ministara, najavljene za sljedeći mjesec, ako se ne varam, 10. predsjedavajući Zvizdić je upravo najavio u parlament. Vi biste mogli promijeniti svog zamjenika. Hoće li to na neki način? Ne mijenjam ja nikoga. Znate, parlament imenuje imene i zamjenike, tako da ne mijenjam ja nikoga. A on se zove zamjenika, u suštini vam tako, nije zamjenik? Ne, on je zamjenik, zakonom je definirano. Znači, u svakom ministarstvu postoji ministar i zamjenik, osim u ministarstvu obrane, gdje postoji ministar i dva zamjenika. Jedan je zamjenik za politiku i planove, drugi je zamjenik za upravljanje resursima. Ali što se tiče, vi ste postavili tako kod da ga ja mijenjam. Ne mijenjam ja nikoga, niti mene netko mijenja. Dobro, ali vama će se promijeniti. Pazite, to je odluka na parlamentu. Znači, parlament će raditi ono što može raditi. Vojska se u posljednje vrijeme, bar u regiji, izgleda postavlja nekako na granice. Slovenci postavljaju... To nije primjereno, jer vojska inače ne bi trebala biti u ovom slučaju na granicama, pogotovo kad govorimo o Evropskoj uniji, kad govorimo o tome, o težnjama i nas u ovom regionu, da želimo biti dio Evropske unije i o tome da želimo biti dio Evrope, znači unutar nema granica. Ali evo, zbog toga što smo svi skoro suočeni sa problemom, prvenstveno mislim i Zapadna Evropa, i migrantskim valom koji dolazi, znači, i preko ove, kako su je nazvali, balkanske rute prema Austriji, Njemačkoj, dalje prema baltičkim zemljama, postoji bojazan, sad je opravdana ili neopravdana, sad je ste pokazali i opravdanom, obzirom da određeni broj ljudi koji su izveli terorističke napade, znači, odnosno osoba koja je izvela i sudjelovala u terorističkom napadu u Parizu, je registrirana kroz ovaj proces imigrantski, kroz ovaj imigrantski val koji je došao ovom rutom. Znači, ipak možda treba razmisliti, ali to je ipak na Evropskoj uniji. Obzirom da se odluke u Evropskoj uniji donose konsenzusom, ja sam uvjerena da će oni morati i moraju naći adekvatno rješenje. Ali ima li kakvog efekta to što je vojska, osim psihološkog naravno, ima li kakvog efekta što je vojska na granicama? Kakva je to poruka generalno? Pa to ne bi trebala biti adekvatna poruka, odnosno adekvatna aktivnost ili adekvatna reakcija, jer ako vi pravite Evropu bez granica, šta znači to kad postavite svoju vojsku na granicama? Da onda nešto ne funkcionira adekvatno.
I u tom smislu mislim da nije dobra poruka i da treba iskoristiti maksimalno sve kako bi se našlo adekvatnije, bolje rješenje, bolji odgovor kad je u pitanju migrantska kriza. Osobno smatram da se često svi mi, pa i u Bosni i Hercegovini, bavimo posljedicama, ne bavimo se uzrocima i u tom smislu možda bi bilo bolje da se više energije, truda, vremena uloži na otklanjanje uzroka koji su doveli do toga, a ne da se gubi energija na nabavljanje posljedicama. Pa tako i mi. I mi kao Bosna i Hercegovina, iako zemlja za koju imigranti nemaju, nisu zainteresirani, što ne znači da neće biti i doći. Pa što ne znači da neće doći. Mislim da mi imamo usvojene određene procedure i određene, uvjetno rečeno, scenarije predviđene u slučaju da dođe do toga, da u Bosnu i Hercegovinu dođe do promjene, znači te rute koja ide sad kroz Srbiju pa preko Hrvatske. Je li predviđen angažman oružanih snaga u jednom od tih scenarija? Nije predviđen angažman oružanih snaga, ali određeni resursi oružanih snaga koji trebaju dati, jesu. Valjda nisu opet helikopter. Ne, pa naravno da ne. Dobro. Ministrice, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Nadam se da ćemo sljedeći put moći komentirati neke stvari koje su sada... znatno pozitivnije kao što je aktiviranje mapa. Ja se isto nadam. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledali ste nadležno ministarstvo. Gošća je bila ministrica obrane Marina Pendeš. Vidimo se ponovo za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Laku noć.